Dakle, samo neko ko ne razumije kako filigranski treba djelovati u tijelima kao što su tijela Europske unije, bilo na razini predsjednika vlada ili ministara ili stalnih predstavnika, može zagovarati ovakav pristup kao što on zagovara. Dakle, upravo obrnuto. Očito nema sve informacije, dobio nešto valjda od nekih objavljivača, špijuna, koga već nije, mislim, govorim špijuna pod navodnicima, pa onda sada to iznosi u javnost, dakle, to potpuno bez veze i deklasirano. Sve što je bitno u tim zaključcima je unutra. Unutra je i Dejtonski sporazum, a time i cijela njegova struktura. Jedna država, dva entiteta, tri jednakopravna konstitutivna naroda i ostali, naravno. Unutra su i presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a to vam je presuda Ljubić. Pa onda kad to dešifrirate, vidite da je tu i načelo legitimne zastupljenosti. I na taj način Hrvatska daje doprinos da se kroz proces pregovora koji koncentriraju Europska unija i Sjedinjene Američke Države dođe do rješenja koje će biti dobro za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Dakle, nije poanta zalagati se za Hrvate i prava Hrvata u Bosni i Hercegovini tako da se praktički antagoniziraju odnosi sa brojnim drugim aktivima. To nije vještina dolaska do rješenja. Vještina dolaska do rješenja je zalagati se za svoje nacionalne interese, naravno i za Hrvate u Bosni i Hercegovini, na pametan, inteligentan način koji će omogućiti Hrvatskoj da ostvari svoje ciljeve i zaštititi prava Hrvata. Svađajući se sa svima, ne znam, Mađarskom, Austrijom, Bosnom i Hercegovinom, Srbijom, da ne nabrajam dalje, nećemo nigdje doći.